Mi smo ovdje prije nekoliko tjedana održali konferenciju za medije zajedno sa koalicijskim partnerima SDP-om, predsjednikom Vlade Države i građanskog odbora i obrazovanja, jedan od programa škole Grada Zagreba. I to smo se tako predstavili sa gospodina Jovićem Rantom Instituta za društvene istraživanje u Zagrebu. I nakon toga smo isto tako, kao što smo i tada najavili, napravili i sastanak sa ravnateljem srednjih škola. Znači, to predstavljanje je bilo vama i javnosti 31. siječnja. Zapravo, sastanak je bio 31. siječnja i rok su imali do 7. veljače da se jave, iskažu interes njihovi nastavnici i škole za ovaj program škola i zajednica. Riječ je o inovativnom programu koji su zajednički razvili Institut za društvene istraživanje u Zagrebu, te Centar za studije mira i konflikata Sveučilišta u Rijeci, te prva riječka Hrvatska gimnazija. Znate da je već počeo s pilotom prva riječka Hrvatska gimnazija, sad se širimo na druge škole u Primorsko-goranskoj županiji, ali isto tako i u gradu Zagrebu. Nakon tog sastanka 31. siječnja još jedan bio je rok tjedan dana škola na srednjem da se jave. I evo mogu ponosno reći, iznimno mi je to zadovoljstvo da je čak 47 srednjih škola u gradu Zagrebu iskazalo interes za uvođenje predmeta, odnosno programa njihove škole, i čak 116 nastavnika je izrazilo želju za podučavanje, znači za program podučavanja za izvođenje samog predmeta, što je potpuno, moram reći, nadmašilo naše očekivanja, ne samo naše očekivanja, nego rekao bi i naše kapacitete, ali o tome će gospodin Jović nešto više reći. Da su škole grada Zagreba, srednje škole, na neki način pošizile za šizom. Ne znam koliko ste uspjeli čuti, ali 47 škola, srednjih škola u gradu Zagrebu, iskazalo je interes za ovim predmetom u sljedećoj školskoj godini. Radi se o 84% svih srednjih škola u gradu Zagrebu, točnije u 18 od 20 gimnazija i u 28 od 35 strukovnih škola, te u školi za primjenu umjetnosti i dizajna. Na taj način 85% zagrebačkih srednjih škola će sljedeće godine imati školu i zajednicu u svojim školama. Ovaj interes se nadovezuje na interes iz Primorsko-goranske županije, gdje ima 17 škola koje su također iskazale interes da se to provede, da se predmet provede u njihovim odgojno-obrazovnim ustanovama, a postoji interes iz drugih županija da se već od sljedeće školske godine također ŠIS proširi i na druge dijelove zemlje. Što se tiče onoga što također trebamo reći, od sljedećeg tjedna počinje stručno usavršavanje za oko 100 nastavnika iz zagrebačkih srednjih škola. To će stručno usavršavanje trajati 5 mjeseci. U tih 5 mjeseci biti će 5 susreta s nastavnicima kako bi mogli biti, da tako kažem, osposobljeni za to da sljedeće školske godine mogu primjenjivati ovaj inovativni fakultativni nastavni predmet. Kad kažem inovativni, kao što je rekao gradonačelnik, on se već primjenjuje u prvoj riječkoj hrvatskoj gimnaziji u kojoj su učenici, baš kao i oni u Zagrebu, njih stotine koje će imati ovaj predmet u sljedeće školske godine, sami odabrali problem s kojim se bave tijekom školske godine. U Rijeci je to nedostatak zelenih površina, u Zagrebu će biti oni najširi mogući, vjerojatno od situacije u gradskom proračunu grada Zagreba, do toga kakvo je stanje zagrebačkih pročelja, kakva je situacija sa sportskim sadržajima za mlade, što mladi ljudi slušaju u Zagrebu danas i postoje li mjesta izlaska za njih. Radi se dakle o predmetu u kojem učenici sami odaberu onaj problem s kojim se bave, nakon toga taj problem istražuju u svojoj zajednici, potom imaju prilike djelovati, biti na mjestu gdje se taj problem odvija i na kraju imaju prilike predložiti rješenje samim školama, ali i vlastima, lokalnim vlastima, kako bi se taj problem riješio. Ovako, kao i u gradu Zagrebu, tako i u Primorsko-goranskoj županiji, a nadam se u budućnosti i u Ličko-senjskoj županiji i u svim drugim županijama, naš preduvjet da bi uopće lokalne vlasti mogle uzeti ovaj program, odnosno ovaj kurikulum i ovaj predmet, jest taj da pokriju sve troškove stručnog usavršavanja te provedbe samog predmeta. Ono što se očekuje od lokalnih vlasti, pa tako i grada Zagreba, jest da dakle plati sve dnevnice, sve troškove vezane u stručno usavršavanje, ali isto tako da plati i provedbu u trenutku kada sam predmet uđe u škole, drugim riječima da se nastavnicima plati za izvođenje tog predmeta. Cifra u proračunu predviđena je, dovoljna je i za ovaj program za ŠIS, ali isto tako i za građanski odgoj i obrazovanje kao izvan nastavne aktivnosti koji se primarno fokusira na osnovne škole, o čemu ćemo isto govoriti sljedeći mjesec.
Međutim, sad ćemo vidjeti dodatno da se ukalkuliraju troškovi, jer moram priznati da nismo očekivali baš ovakav interes. Znači, očekivali smo neki možda 15 škola, javilo se tri puta više, gotovo sve srednje škole u Zagrebu, imali su samo tjedan dana da iskažu interes. Znači, od 31. siječnja do 7. veljače. Tako da, međutim, to je u odnosu na cijeli proračun ureda za obrazovanje, to nije ni 1%. Tako da, u tom smislu, to su u odnosu na benefit zanemarivi novci. Naime, nitko, naravno, kao ni za druge stvari, nije bio primoran da u ovome sudjeluje. Škole su mogle vrlo slobodno reći da ne žele sudjelovati u tome. Ideja je bila prvo da ravnatelji iskažu interes škole za sudjelovanje, nakon toga da dobrovoljno pitaju unutar svojih škola tko je zainteresiran za predmet škola i zajednica. Na osnovu toga zaočekivati je da će interes biti u samim školama. Škole su vrlo različite, škole su, dakle, od škole za osobne usluge, od ugostiteljske škole, tekstilne škole, do 15. gimnazije, 2. gimnazije u Zagrebu, 5. gimnazije, dakle, gotovo cijeli dijapazon škole je tu i nama je velika radost da će ovaj predmet doći i biti ponuđen svim učenicima, kako onih trogodišnjih strukovnih škola, četvrogodišnjih i petogodišnjih strukovnih škola, tako i gimnazija. Smatramo da je predmet škola i zajednica i ono što on nudi takav da se u njemu mogu prepoznati učenici vrlo različitog profila i da kroz taj predmet mogu, da tako kažem, osjetiti da škola ima smisla, da ima smisla povezati se i da ima smisla djelovati na dobrobit svih u zajednici.